Postrojili smo četvero nasumično odobranih maturanata druge zagrebačke gimnazije, dva buduća liječnika, molekularnu biologinju i pravnicu i postavili im pitanje koje ovih dana političari potežu kad god stignu. Vojna odluka, da ili ne? Da. Mislim da bi vojna odluka bila dosta dobra za nas da u tih negdje mjesec, dva naučimo kako rukovati oružjem i neke vojne taktike. Da, mislite o vojnik da dođe, krene sad u jednom ratu u Hrvatskoj i ne znam, mladi se nisu pripremili za to i ne znam kako će držati pušku. Jel vi znate držati pušku? Pa ne baš. Da, ono plastično. Pitanje je ako uzmete mlade odmah po završetku školovanja i naučite ih držati pušku, prvu pomoć i osnove preživljavanja, imate li vojsku? Sad možete pozvati u vojsku 10.000 ljudi, oni će vas završiti, vi nemate 10.000 vojnika borbeno spremni. Nego im morate rasporediti postrojbe. Izgradnja jedne postrojbe stravično težak, dug proces. Slovenci već dulje vrijeme imaju jednu vrstu vojne obuke. Što to oni provode već godinama, otišli smo provjeriti u njihovo ministarstvo obrane. To su tabori za punoljetne, ki se imenuje vojaški tabori u trajanju 2 tjedna i tabor morsi mladi za mladoljetne u trajanju 1 tjedna. Od orijentacije na terenu, izdelava bivaku, priživljavanje u naravi, premagovanje vodnih ovir po ljeti, hoja po snegu, smučanje po zimi, izdelava igluev, reševanje ispod snega in podobne tematike. Tabore morci mladi ne uporabljamo orožja, seznanijo se sicer z oborožitvijo informativno in naučimo jih nekih osnov rokovanja z zračno puško. Kampove za punoljetne provode od 1990. A za maloljetne od 2005. Ove godine održat će ih 6. Broj sudionika nije ograničen pa je zanimanje sve veće. Jesu li ti mladi vojnici kada to završe? Ne, tu je treba po sebi podariti da oni, se pravi svi ti mladi koji se uključuju u tabor, nisu niti vojaške osebe, niti ne izvajaju vojaške službe. Tako da oni sicer lahko nosijo vojašku uniformu samo iz vidika informiranja i seznanitve s vojaškim življenjem. Slovenija, kao i mi, ima zamrznutu obvezu služenja vojnog roka. Trenutno ne moramo govoriti o tem, da razmišljamo in da bo Slovenija povrnila služenje vojaškega roka. Bomo pa seveda v prihodnje odprli debato v Sloveniji v različnih krogih o tej zadevi in ugotovili, katere so tukaj možnosti, kako naprej. O uvođenju vojnog roka ili neke vrste obuke u Hrvatskoj se govori već neko vrijeme, posljednjih tjedana sve intenzivnije. Nije loše da Ministarstvo obrane po konceptu ovoga što se već radi sa onima koji žele dragovoljno služiti vojni rok, napravi određene iskorake i eventualno pripremi koncepciju nekih kraćih tečajeva. Gdje tečaja? U centralnom komitetu. Ili će to biti predmet u školama, to bi trebao biti, a za vojni rok o tome treba razgovarati. Za razliku od 2017. politika čini se sada dijeli stav oko nužnosti vojne obuke za mlađe generacije. Kakav bi to zapravo rezultate imalo, jer smo vidjeli prošli put kad se pokušalo raditi na tim izmjenama ponovno 2016-17. da je javnost bila jako protiv. Isto tako, vojni rok je suspendiran zbog toga što mladi nisu htjeli ići u vojnu službu. Mi smo vas pitali, treba li vratiti obvezni vojni rok? Treba, kaže vas 76%, ne treba, smatra vas 24%. Je li se i stav javnosti promijenio? Može li uvođenje obuke ili, kako premijer kaže, nekakve vrste tečaja spriječiti sigurnosne ugroze o kojima se sve glasnije govori? Vojni analitičar upozorava. Obzirom da vi niti imate obrambenu strategiju važeću, niti imate vojnu, onda kako znate što vam treba? Mi ovdje ne čujemo, recimo, par ključnih pitanja. Gdje su vam pričuvni časnici? Gdje su pričuvni dočasnici? Mi imamo nešto vojnika koji su služili vojni rok, tako dalje. Milion neke stvari, a raspravljamo se o tome, jel treba mjesec dana, dva ili pet, šta je sa prigovorom savjesti? Ministar obrane dobio je mandat uvesti nekakvu vrstu obuke za mlade. Gdje bi se širi broj ljudi mogao familiarizirati barem sa nekim osnovnim vještinama koje trenutno sad generacije mladih u biti nemaju. Koliko bi to bilo mladih ljudi? Jesu li to samo muškarci? Gdje ih smjestiti? To je cijela infrastruktura koju smo napustili. To je lako reći, moguće ali vrlo komplicirano vratiti. Moguće ali vrlo komplicirano. Treba vidjeti šta se s tim postiže. Je li to vojni rok koji je bio nekad u Jugoslaviji ili je to vojni rok koji traje 2 mjeseca ili 3 mjeseca.
One ko to predlaže mora dati detalje. Kada budemo odlučili koji najbolji, najoptimalniji način za vratiti nazad vojnu obuku ili vojnu izobrazbu, kako god, tada ćemo to svakako javnosti predočiti. 2017. tadašnji ministar obrane, a današnji savjetnik premijera Damir Krstičević, imao je viziju o mjesec dana obuke koju bi maturanti po završetku škole prolazili. U ta 3-4 tjedna učili bi o prvoj pomoći, učili bi o samopomoći, učili bi o solidarnosti, o humanosti, kako pomoći nekome, da li zakopati kanal, da li posaditi cvijeće. Nama treba posla, a ne vojni rok. Taj je plan pao bez ispaljenog metka. No sada na pitanje desnice o sveglasnijem zveckanju oružjem na europskom tlu, premijer je odgovorio kako ima plan uvesti nešto. Nije u tome usamljeno, istom razmišljaju, na tome rade i njegovi evropski kolege. Slovenci sada imaju dobrovoljni vojni rok koji traje 3 mjeseca i za koji ročnici dobiju niz pogodnosti te naknadu od ukupno 3700 eura. Kod nas osposobljavanje traje 2 mjeseca, a ročnicima se plati ukupno 1400 eura. Prema podacima koje smo dobili, interes prema ovoj vrsti vojne obuke je u opadanju. U jeku pandemije 2021. imali smo 843 ročnika. Godinu kasnije ta brojka se gotovo prepolovila na 431, dok je lani osposobljavanje prošlo samo 307 ročnika. Mislim da bi se dobrovoljno prijavila jedino ako bi ostala na svojoj koži da je situacija svijetu toliko nestabilna, jer bi se stvarno uplašila i da bi smatrala to užasno potrebno, ali ovako sada nemam neku potrebu. Da, mladi su dosta pasivni danas. Mislim, ne odu mi glasati sad odjednom kao će se u vojsku učlaniti, mislim da to je nerealistično i zato bi kao trebalo pošao nastaviti to. Da je to u nekom vremenu koje nam odgovara što se tiče edukacije, tako pod praznicima ili tako nešto. Kada je većina evropskih zemalja zamrzavala obvezni vojni rok, stvorilo se, kaže vojni analitičar, potpuno krivo mišljenje kako je novi međudržavni rat nemoguć. Ne postoji u povijesti čovječanstva nešto da je odjedan put nešto prekinuto. To je naprosto naivno. Došli smo u situaciju da unazad 2-3 godine ništa ozbiljno se nije ni ulagalo u vojsku. I sad dolazite u vrijeme jasni, sigurnosti i prijetnji, potegnut ćete pitanje ročne vojske. Ročna vojska je najmanje važno pitanje. Ključnije je, kaže, pitanje školovanja vojnog kadra, a to je dugotrajan posao. Lorena je još u srednjoj školi znala što želi, pa je upisala vojno učilište. Nakon što završim fakultet, to slijedi dakle, prvo zapovjedno mjesto, odnosno mjesto poručnika roda veze. Vidim se u zapovjedništvu za kibernetički prostor i nakon toga ćemo vidjeti otprilike koje sve mogućnosti ću imati tamo i vidjet ćemo što ćemo dalje. Novi su načini ratovanja i o njima isto treba promišljati. No ono o čemu se uopće više ne razgovara i ne razmišlja, brine Lanu Jurman iz Centra za mirovne studije. 2024. godine, kad imamo rover na Marsu koji nam šalje fotke u HD-u, da nema više, se ne čuju nigdje narativi mira, pregovora, sjedanja za stol, diplomatskih rješenja. Dakle, di se cijeli taj aspekt izgubio i prema čemu to vodi? Znači, bogati će se neki će zadovoljiti svoje interese, vojni industrijski kompleks će procvasti, ali će čovječanstvo ide prema uništenju. Koliko su toga svjesni isti oni maturanti koje smo vam predstavili na početku ove priče? Ako se nešto dogodi, idem i spremna sam pobjeda. Jeste to svjesni? Da. Ali spremni na to? Spremni. Sve za Hrvatsku. Znači, vi se slažete da se vas prisili da idete u vojsku? Pa da, pa da, recimo... Pa na normalno neko vrijeme, tipa na mjesec dana, da. Da, 6 mjeseci, godinu dana bi bilo puno. Pa opet oduzimaš nekako ljudima slobodu. Ako ih tjeraš da idu u vojsku, pa smatram da će se dosta mnogo ljudi vjerbaju to buniti protiv toga. Otkako se spominje vraćanje vojne obveze, Centar za mirovne studije kontaktira sve više ljudi oko načina na koji se prilaže priziv savjesti. Oni im u tome pomažu. Nismo mi protiv obučavanja, ali ne u ovom smislu. Mi smo svakako, ako se ide na obučavanje, onda bismo išli u smjeru razvijanja civilne zaštite u Hrvatskoj. Dakle, mi ako izbjegnemo ratove, nadamo se da ćemo izbjeći ratove na našem teritoriju, mi ćemo se svakako nositi sa razornim posljedicama klimatskih promjena, kao što su suše, šumski požari, poplave. I tu moramo zapravo znati kako funkcionirati u trenucima krize.
a svakodnevne poruke o sve većoj sigurnosnoj ugrozi što iz našeg bližeg okruženja, što na svjetskoj razini, treba slušati sa dozom kritike. Mislim da je tu negdje ključ. Radimo na tome da razumijemo poruke koje nam se šalju i nekako ih demistificiramo i ne nasjedamo na politiku izgradnje društva straha, jer kuda to zapravo vodi onda pitanje je, ne? Švicarska je možda najbolji primjer kako bi neka država trebala razvijati vojsku koja je nužna za čuvanje suvereniteta. Najneutralnija država na svijetu zapravo je najbolje uređena vojna sila na europskom tlu. Shvatili su da je važno da ta bude totalna obrana, znači svi smo sudionici. Švicarska je kupila F-35 zrakoplova, imamo se igrati, najmoderniji na svijetu. Ona ima moderni sustav PZ, ona ima moderni sustav zapovijedanja, ona ima što god hoćete, uređeno nešto. Ima ogromnu jednu mašineriju vojsku i u njoj je vojni rok čak na jedan način u kulturološkom smislu pitanje prestiž. Tako da je ogroman broj ljudi tam koji su služili vojsku, ogroman broj ljudi ima kod kuće svoje naoružanje i opremu. Međutim, kod njih integracija znanosti, tvrtki, posebno kad govorimo mi o informacijskom području i cyber području, je gotovo do savršenstva dovedena. To su oni koje ne vidite, ali su stvarni multiplikatori moći. Hrvatskoj vojsci potreban je, kaže Mandić, dobar dugoročni plan razvoja i veliki investicijski ciklus, ali da ne ugrozi ostale segmente razvoja. Ako je potreba kupiti, platiti novcima, sve što možete uraditi tehnologijom, uradite tehnologijom. Zašto? Nestaće nas biološki. Hrvatima treba 100 godina mira za Boga. Vojni rok, kamp, obuka, tečaj, školski sat. U konačnici je potpuno nebitno, kada se na papir stave svi problemi koje sustav obrane ima. Otvaranje pitanja vojnog roka otvorilo još niz pitanja, na koja oni koji u konačnici donose te odluke ni sami vjerojatno još ne znaju odgovor.